Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Na početku vijesti odlazimo do Čepina, koji je dobio novi reprezentativni izložbeno-prodajni prostor. Otvorena je zgrada Agroparka, izgrađena na mjestu stare tržnice, koja će omogućiti bolje povezivanje lokalnih, obiteljskih, poljoprivrednih gospodarstava, obrtnika i poduzetnika s tržištem. U Čepinu se danas održava i proljetni festival, koji je treću godinu zaredom okupio mnoštvo izlagača i posjetitelja, a sve je popraćeno i bogatim kulturno-zabavnim programom. Veliki sajamski dan u Čepinu u sklopu Čepinskog proljetnog festivala, koji je doživio svoje treće izdanje. Na prodajnim štandovima najviše je cvijeća i presadnica povrća, koji su u ovo vrijeme posebno tražena roba. Evo ga, znači imamo 10, 6, 62, 18, a još 2, pa da je 10, 18. Puno toga ste kupili, što će to sve biti u vrtu? Evo, bit će malo rajčice, bit će paprike, malo feferone za supruga i kod gospodina već treću godinu kupujemo, tako da smo ekstra zadovoljni. I mi koji baš nismo neki znalci, uspije nam, tako da je do gospodina zapravo. Sadite sami ili će neko drugi ovo? Samo. Na vikendici malo, kod nas kući i to je to. Šta kažete na ovaj sajam? Savršen, mi smo isto izlagači, OPG je tak slatko, pa evo, možete i do nas doći, posjetite nas, dan je divan i tako. Što čekamo? Prva liga uz ovakvu prodaju, to će biti sve u redu danas. Lipa posjećenost. Ugodna atmosfera, evo, odlično. Što imate sve u ponudi? Pa je uglavnom u rasadu, jel? Evo ovako, na neki način priredimo da ljudi mogu što prije to posaditi, da im dođe na vrijeme. Evo. Je li sad pravo vrijeme za to? Je, kako da ne. Pred 1. maj, sad će toplina i onda ide sve. Pa radimo nešto i povrća, trenutno nismo uspjeli donijeti cvijeća, imamo ono proljetno od veliku, široku paletu proljetnica od ranog proljeća do ljeta. Tako da sajam je, evo već treću godinu, bude lijepo, proda se, nije loše i tako, ide pomalo. Kakav je interes naših ljudi za cvijećem, ali i dalje to ide ili ovisi o situaciji? Pa interesa ima, ali kao, pošto su nama ošle cijene, onda malo ljudi se zbog cijena, možda malo manje interesa, ali ko voli cvijeće, taj reskira i kupi. Među kupcima cvijeća najviše je žena, ali nije nužno pravilo, posebno kada su ovakvi događaji u pitanju. Na sajmu ispred Čepinskog centra za kulturu okupilo se mnoštvo posjetitelja. Jako lijepo, sve nam se sviđa. Aha. Prekrasno. Volite cvijeće? Volim, da. Hoćete kupiti nešto? Pa... Hoće sigurno. Ima svega lijepoga. Šta vas najviše zanima? Pa cvijeće. Aha. Jeste već nešto kupovali ili ćete sad te kupiti? Pa sad ćemo i tamo razgledamo malo sad. Sve je upotpunio i bogat cjelodnevni popratni program na pozornici i oko nje. Mogu se pohvaliti da je ovo jedan od, na području naše Osječko-baranjske županije, sada evo treći put najbolje posjećeniji što se tiče posjećenosti korisnika, jel da, svi mještana i svi oni koji dolaze, a ne samo koji dolaze i obilaze sajam, nego i oni koji izlažu svoje proizvode, 56 standova, plus ovi svi mali popratni kokice, sadržaj, jel da, i te nešto za djecu, znači skoro 60 i nešto klupa. Mislim da smo jači od gospodarskog centra, jel da, koji je onaki reprezentant izgrađen, ne samo po izlagačima, nego i po posjećenosti. Treća godina je tek jedan početak onoga što krasi jednu dobru priču poljoprivredi. Ono što Županija Osječko-baranjska s ove strane podupire, podupiremo ovaka nastojanja da zadržimo ljude u ruralnim sredinama, u ruralnim prostorima, da im omogućimo da svoj proizvod mogu plasirati. Vidjet ćete ovdje da jako puno ljudi nudi svoju rasadu, vlastitu proizvodnju iz vlastite proizvodnje i na taj način kupovinom, obilaskom takvih štandova podupiremo svakog proizvođača koji se s time bavi. A veliki vjetar u leđa domaćim proizvođačima bit će i novootvoreni Čepinski agropark izgrađen na mjestu male Čepinske tržnice, koji je službeno počeo s radom. Projekt izgradnje i opremanja zgrade vrijedan oko 700.000 eura u najvećoj mjeri su financiran sredstvima Europske unije. Simbolično smo ga otvorili na treći proljetni festival.
sama simbolika, jel da, i proljetnog festivala i agroparka, onog što treba znati u budućnosti. Dva poslovna prostora, 30 i neš kvadrata, 12 klupa, osim 12 klupa, znači svi korisnici tih štandova će moći, imaju svoja i spremišta, imaju i sanitarne čvorove, natkriveni su, zatvoreni su tri strana, znači ne može vjetar pirit sa županijske ceste, odnosno sjeverne strane pročelje ustakljeno, da svi oni koji prolaze i vozaju s automobilima da vide da agropark živi i da tu ima korisnika. Nema sumnje kako ovakvi objekti i događanja puno znače za svaku zajednicu i svojevrsni su jamac njezinog prosperiteta. A sada vas vodimo u Dalj planinu, koju su također ispunile sajamske aktivnosti. Oko 30 izlagača okupilo se na 16. izdanju sajma cvijeća i seoskog turizma, koji je povezao lokalnu kulturu i gospodarstvo. Ponuda je bila raznolika, od sadnica i rukotvorina do slavonskih i mađarskih delicija, a sve je upotpunio glazbeno-plesni program Kudova. Lokalna proizvodnja i poljoprivreda sve su više in, što je potvrdila i poprilična gužva na sajmu cvijeća i seoskog turizma, koji je na jedan dan oživio općinu Erdut. Proljeće i cvijeće zaista idu ruku pod ruku, a to se moglo vidjeti i u Dalj planini, na kojoj izbora bilo na pretek. Ako ste trebali kupiti samo cvijeće, ako ste trebali nekakve nove presadnice, ovdje ste mogli naći sve što vam srce poželi. Vrećice su se brzo punile, a najviše su se tražili muškatli i paprike. Jako je lijepo, ja sam tu prvi put, moja mama je često dolazila, ali ja sam prvi put, predivno. Fuksija. Maške nam tu domin fuksija. Što još tražite? To sam tražila, to sam i dobila. Kako ste zadovoljni ponudom? Super. Sad smo stigli, super je. Stigli smo, ali svake nismo, mi idemo svake godine. Premda temperatura u posljednje vrijeme uzgajivačima otežava posao, proizvodnja ali i prodaja idu dobro, a od ovog posla se, kažu, može živjeti. Mi uzgojimo biljku i prodamo je mušteriji, damo mušteriji, onda dalje sve na mušteriji, kažem, to bio održavanje. Sad malo je, upozoravamo ljude, ali klima nije više ista kao prijašnje godine, sunce nije tako blago i onda neke biljke koje su prije mogle na sunce sad malo manje mogu, tako da u principu uvijek upozorimo ljude gdje šta treba i kako bi trebalo brinuti cvijeću. To je obiteljski posao, sad dok nas ima u obitelji, koliko nas ima, mi ćemo to raditi. Nemaš radno vrijeme, ali eto, uspijemo nekako. Ponudu su potpunili i domaći proizvodi. Radimo prerađevine razne, znači sokove, pekmeze, šalše, ukiseljeno povrće. Šta imamo od sokova, imamo uglavnom sve na bazi jabuke, znači imamo skupinom sa ciklom, sa breskvom, dakle imamo 2 deci, pola litre, imamo 3 litre sokove, pekmeze imamo bez šećera i sa šećerom, od breskve, šljive, marelice. Znači sve ono što je zdravo, što se može naći na svakom slavonskom stolu, pa i šire. Imate i vrhunsko ulje ovdje. Bučino ulje osvojilo 4 zlatne medalje javnom analizom zdravstva u Varaždinu. Ono je vrhunske kvalitete, bogato cinkom, kalijem, znači za poteškoće u bolesti, prevenciji bolesti srca. Tako da evo, svim segmentima ovdje sva zdrava hrana. Zdravo, a suhomesnato, jel to ide jedno s drugim? Pa čujte, sve pomalo. U slavonske delicije smjestile su se i one mađarske. To vam je po mađarski se zove kürteš kolač, inače po hrvatski je dimnjak kolač. Kao što i vidite, kad se skine sa modle, ona počinje onako kao da dim izlazi iz nje. To je jedan stari, tradicionalni kolač mađarskog porijekla, jel? I to mora jednostavno, dizano je tijesto i ona mora polako se okretati na žaru da bi karamelizirao se šećer. Događaj je već odavno prerastao u tradiciju s obzirom na to da se održava po 16. put, te upotpunjuje turističku ponudu ovog kraja. Mogu vam reći da mi smo domaćini ovdje, ali bez turističke zajednice općine Erdut mi to ne bi mogli napraviti. Mi smo počeli sa 7 izlagača, a sad vidite koliko nas ima. Hvala Bogu, svi radimo dobro. Sajam cvijeća u Dalj planini godinama
diže nekakvu i kvalitetu i rekao bi uređenje i broj gostiju i broj izlagača i sve ono što na neki način dolazi. Prvenstveno što je to evo jedan od prvih sajmova na području, mogu mu reći slobodno, Osječko-baranjske županije, ali i ove naše regije. I ovaj, drago nam je da možemo na ovakav način, znači danas preko 30 izlagača sa velikim brojem gostiju, kulturno-umetnički program, već tradicionalno ono što se dešava ovdje i drago nam je da masa ljudi dolazi. Ova manifestacija ima tu dodanu vrijednost da smo uspjeli tu jednu jako lijepu, višeslojnu lokalnu kulturu povezati sa gospodarstvom. Dakle, povezati sa onim što je jednako bitno da ljudi danas ostanu ovdje, da žive dobro ovdje, ne samo da ostanu, a to je dakle proizvodnja cvijeća, to je sadnja cvijeća, sadnica, jedna velika tradicija koja je ovdje na području općine Erdut. Dakle, da svi oni koji su danas došli ili možda prvi put došli, kako vidimo po registarskim pločicama iz Rijeke, Zagreba i odasvud, dakle da imaju priliku vidjeti i ono što nudimo, dakle od kulture, gastronomije, što već vide na puno sajmova, ali ovdje mogu kupiti lokalno proizvedeno cvijeće, lokalno proizvedene proizvode. I evo moram reći da je ovo baš jedna priča o uspjehu. Svake godine trude se uvesti nešto novo, te kako kažu osigurati da događaj kontinuirano raste. Građani Hrvatske po financijskoj su pismenosti ispod europskog prosjeka. Nismo toliko loši po znanju o financijama nego po financijskom ponašanju, kaže Toni Milun, nagrađivani profesor matematike i financijski vloger koji je u sklopu projekta Obogati se znanjem održao predavanje mladim Vukovarcima. Pitanje za vas, molim vas, dignite ruku. Ko želi biti bogatiji? Ko želi, nek digne ruku, ko ne želi, ne mora. Da vidimo ruke. Ruke su tu, dobro. Ja bih rekao da manje više svi želimo biti bogatiji. Točno je kako bi većina ljudi željela biti bogatija, no kako to postići? Postoje tri ključna pitanja, kaže Toni Milun, koji je pred ispunjenim gledalištem Hrvatskog doma u Vukovaru održao predavanje mladima o financijskoj pismenosti. Prvo, kako zarađivati više? Drugo, kako trošiti manje, ne nužno manje nego pametnije, na one stvari koje su nam potrebne i ono što nam stvarno pruža zadovoljstvo, a da ne trošimo na nešto ono, nit nam treba, nit nam je zadovoljstvo, nego nekako iz neke bezvezne navike. I treće, sad kad se stvori ta razlika, zarađujemo više, trošimo manje, stvori se neka razlika, a šta smo? Gdje je uložiti da što više zaradimo, a da rizik bude što manje? Znanje, ponašanje i stavovi ključna su tri dijela financijske pismenosti, podsjetio je ovaj nagrađivani hrvatski matematičar i financijski stručnjak, tvrdeći kako Hrvati nisu baš financijski najpismeniji. Ispod prosjeka smo, recimo to tako nekako, što se tiče samog znanja, tu smo ok. Znači, mi znamo izračunati kamatu, koliko ćemo mi platiti, tako odemo u minus, ali svejedno mi odemo u taj minus. To je znači, ponašanje nam nije loše, odnosno loše nam je. I stavovi su nam također loši, znači živi se samo jednom. Koja mirovina, gdje ćemo mi štediti, tamo mi se provesti, da nas dobro i sve potrošiti. Jedan od najvažnijih savjeta mladima je da pronađu posao koji će im donijeti najveću zaradu, ali uz preduvjet da ga, kaže Milun, vole i imaju strast prema njemu. Ja mislim, ako radimo nešto što stvarno volimo, onda ćemo se potruditi biti što bolji u tome. Što se tiče ovako, kako trošiti pametnije, a tu postoje neka pravila. Recimo ono pravilo 24 sata da kad nam se nešto svidi u trgovini, neke cipele, slučajno prođemo pored izloga, vidimo ono neke cipele, tenisice, da sačekamo ipak 24 sata, prespavamo jer ćemo možda shvatiti da evo, možda nam ipak nisu trebale. Imamo već troje takve, ali ako i sutra stvarno želimo kupiti, onda kupimo. Kada je riječ o investiranju, trebali bi se držati pravila 50-30-20, poručuje ovaj profesor. Koji kaže da ono od primanja, pola, 50% bi trebalo ići na potrebe. Znači, ono, platimo hranu, platimo režije i tako, 30% na želje, znači ćemo malo na kave, izlasci, kina i tako dalje, a 20% na ulaganje, što je jako puno. Ja mislim da ljudi kad čuju to da se prepadnu, pa sam na to promijenio. Ne moramo krenuti s 20%, krenimo sa 20 eura mjesečno. Što je, nije svima, ali većini je ipak dostupno, tako da krenemo s 20 eura, je bitnije stvoriti neku dobru naviku, nego sad inzistira da to bude neki veliki iznos. Cilj je ovakvih radionica educirati polaznike osnovama financijske pismenosti te osvijestiti mlade o važnosti svjesnog ponašanja o financijama, tvrde iz Vukovarske gradske uprave, ističući kako je grad Vukovar ponosan na ovaj događaj. Najpoznatiji hrvatski matematičar, gospodin Toni Milun, došao je u grad Vukovar, kao i što svi znamo, osoba koja je prepoznata pretežito kod najmlađe populacije, osoba koja
želi najmlađu našu populaciju motivirati i naučiti ih što znači financijska pismenost i upravo smo ga prepoznali, zbog toga smo ga doveli ovdje u grad Vukovar kako bi iz prve ruke našim najmlađima objasnio i pojasnio. Ono što smatramo u gradu Vukovaru, da ne samo u gradu Vukovaru, nego u cijeloj Republici Hrvatskoj, da je financijska pismenost jedna od ključnih stvari za razvoj društva. Svi bi trebali biti svjesni svojih primanja, prihoda i rashoda kako bi odgovorno raspolagali kućnim proračunima, a samim time i svojim životima, čulo se među ostalim na radionici u Vukovaru. Subota je mnogim Osjećanima poslužila za shopping i to ne bilo kakav, već onaj humanitarnog karaktera. Kod Školjke je održan prvi proljetni buvljak za životinje, na kojemu su se mogle kupiti knjige, odjeća, nakit i još mnogo retro, ali i novijih stvari. A Udruga Pobjede pobrinula se da nitko s ovog događaja ne ode gladan, ani žedan. Vama sitnica, njima hrana ili prijeko potreban lijek. Za samo par eura na najnovijem osječkom buvljaku mogli ste se počastiti raznim stvarima i ujedno učiniti dobro djelo. Imamo pripremljene donacije, isključivo neke su rukotvorine, imamo stvari koje, eto, recimo ovo su torbe koje predstavljaju cilj naše udruge, a to je besplatne kastracije na području Valpovštine na kojem mi sudjelujemo. I odazvali smo se ovdje kako bi prikupili donacije, jer smo mi neprofitna organizacija i to je jedini način financiranja naše udruge. Malo smo napravili tih bokseva, korpica i malo imamo neke odjeće što nam ne treba, što stoji. Tako da smo nešto prikupili tih, malo i vješalica ima. Pa ništa u biti posebno, ali lijepo je. Zašto pomagati životinjama? Pa zato što su i oni živa bića, treba im pomoći, kao i ljudima. Sanja i Daniel samo su neki od izlagača kojih je bilo oko 30, a u velikom broju uz njih okupili su se i posjetitelji koji su još jednom pokazali veliko srce. Imam mace kod kuće i ostale životinje i jednostavno me je to zanimalo da vidim šta ima. Jeste li pronašli nešto već? Pa nešto jesam. Sa sinom sam došla, prijateljice iz razreda sudjeluju na buvljaku i pozvali su i njega, pa smo onda i mi malo prošetali. Evo. A tko je to s vama? S nama je pas Loki, da. To je pudla stara 9 mjeseci. Svake subote ovdje treba ovako slično biti, neke druge udruge, neke ove i ono, jer to sam vidjela u Švicarskoj. Oni svake subote u svim parkovima imaju ovako nešto. U ponudi je bilo i hrane, naravno veganske. Pa smo danas odlučile napraviti grill sendve. Seitan, evo sa povrćem i do sad su reakcije ono savršene. Znači stvarno, evo, svi su oduševljeni. Tak da. Nikome neće ni falit mesa pored ovakve hrane. Ma Bože, sačuvaj. A i mislim da je ono, super je kad se možeš osjećati super, jer nijedna životinja nije stradala za tvoj obrok. Osim humanitarnosti, naglasak je bio i na ekologiji, pa su svi sudionici prvim osječkim proljetnim buvljakom za životinje ujedno obilježili i Dan planeta Zemlje. Primarni cilj nam je da sve što zaradimo ide za životinje, za koje mi skrbimo. Znaju svi koji imaju kod kuće životinje, pošto je veterinar, pošto je hrana je jako poskupjela. Dakle, muku mučimo sa financijama i ovo nam je primarni cilj da skupimo novaca za naše životinje za koje skrbimo. A drugi nam je cilj da promoviramo buvljake kao buvljake i da ljudi shvate da nije sramotno doći kupiti nešto polovno koje je vrlo očuvano za jako jeftine novce. Ovo je, nadaju se, tek početak jedne lijepe priče. Tenis za najmlađe, poligoni, glazba, druženje i nagrade. Sve je to obuhvatio današnji događaj na Osječkom trgu slobode. I u ovogodišnje izdanje Osijek Open teniskog turnira, koji započinje sutra, uvod je bio Kids Day by ITF Osijek Open. Mnoštvo djece i teniskih terena na Osječkom trgu slobode tijekom subotnjeg podneva. Zanimljiv događaj koji ima prije svega koristan cilj popularizirati sport i tenis, te kroz interaktivne sadržaje djeci približiti iskustvo ovoga sporta. Danas održavamo Kids Day u sklopu ITF Osijek Opena 2024. Četvrto izdanje Osijek Opena
treća godina za redom. Organiziramo natjecanje za igrače, natjecatelje, natjecateljice iz cijeloga svijeta. Sa više kontinenta dolaze nam muški i ženski natjecatelji. Danas povodom turnira organiziramo Kids Day kako bi omogućili našim najmlađima, djeci, onima koji su igrali, ali naravno obavezno i onima koji nisu igrali, koji su možda u prolazu pa se imaju prilikom danas upoznati i sa lopticom, reketom, terenom, a onda kasnije možda i još šire sa tenisom. Ovo je već treći Kids Day u sklopu osječkog teniskog turnira. Odaziv djece ponovno je ispunio očekivanje organizatora. To nam je izuzetno drago jer cijeli smisao je zapravo da djeca budu što više uključena, da budu što uključena više u sport. Znamo koliko nam sport svima dobro donosi i daje. I evo, ovim putem smo omogućili djeci da se danas malo probaju sa tenisom, a onda za dalje sve i za onaj malo natjecateljski dio imat će priliku se nastaviti uključiti u školu tenisa. Uz igru i upoznavanje s osnovama teniske igre bila je ovo i izvrsna prilika i za druženje djece i njihovih roditelja na otvorenom. Nikad nije bila zanimljivija borba za ostanak u rukometnom prvenstvu najboljih hrvatskih klubova. Čak 9 ekipa od 10 u ligi za ostanak nisu sigurni, a među njima je i Osijek koji želi u preostala 2 kola ostvariti obje pobjede i ostati siguran u društvu najboljih. Sutra je na Zrinjevcu za njih najvažnija utakmica sezone. Osijek će u nedjelju u dvorani Zrinjevac dočekati Rudar, što će mu biti najvažnija utakmica sezone, ali po svemu prikazanom Osječani su zaslužili biti među najboljima i vjeruju da će to potvrditi. U prošlom kolu možda su sve mogli riješiti kod KTC-a, međutim odigrali su slabu utakmicu i doživjeli poraz. U tom susretu rukometašima Osijeka nedostajao je kapetan Matej Zrno koji nije nastupio radi bolesti. Nažalost, dogodila se takva utakmica da nam ništa nije išlo od ruke. U napadu, u obrani smo igrali loše, nismo bili pokretljivi, nismo bili dovoljno agresivni, ali eto, ta utakmica je sad iza nas, okrenuli smo se sljedeće 2 utakmice i idemo po 2 pobjede. Neće biti nimalo lako, Rudar je Osijek već pobijedio u prvoj utakmici, ali ne samo to, već su doista sve ekipe na samo bod ili 2 i nitko od 9 momčadi u ligi za ostanak nije siguran u preostala 2 kola. Osijek je ove godine neporažen na Zrinjevcu, vjeruju bijelo-plavi da će tako biti i sutra, u utakmici koja je sada sve najvažnije u ovoj sezoni. Nama je finale svjetskog prvenstva, eto, najbitnija nam je utakmica, moramo ju dobiti. Dobro ste rekli, neporaženi smo na Zrinjevcu ove godine. Nadam se da će tako i ostati. Svi koji su došli na Zrinjevac su se pomučili. Svi su u ovoj sezoni izgubili osim Sesveta u kupu. Isto tako, nadam se da će isto tako sada biti u nedjelju protiv Rude. Jeste bolji od njih? Smatram da smo bolja i ekipa. Prošlu utakmicu smo nažalost izgubili. Igrali smo na njihovom domaćem terenu. To je isto bio sklop nekih čudnih okolnosti, ali dobro. Sad ćemo na svom terenu pokazati da smo bolja ekipa. Matej ističe kako je Osijek još bolji kada ima i podršku publike na svom Zrinjevcu i već su to osjetili osječki rukometaši, najviše kada im je na tribinu došla kohorta. S takvim navijačkim izdanjem onda mogu pobijediti svakoga, a vjeruju kako će i sutra biti veći broj publike u posljednjoj utakmici na Zrinjevcu ove sezone. Stvarno daju onaj barem 20% više i ekipi, a i pojedincu. Kohorta kad dođe, to je stvarno uvijek bio poseban osjećaj. Nadam se da će doći ovu utakmicu, ne znamo će li doći, ali ja se nadam, kao što se nadamo da će nam svaku utakmicu doći podržati nas, jer nam to stvarno daje vjetar u leđa i možemo pobijediti bilo koju ekipu kad imamo dobru publiku iza sebe. Sutra, dakle, od 18 sati na Zrinjevcu očekuju domaći dolazak publike s kojom će sigurno lakše doći do vrijedna 2 boda s Rudarom, a koja bi pak ih sasvim približila konačnom cilju i ostanku u Premier ligi. U posljednjem kolu pak Osječani gostuju kod Dubrave u Zagrebu. Nakon sporta pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje u nastavku vikenda u prognozi Kristijana Božarova.
Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i toplo. Vjetar slab, jugoistočni i južni. Jutarnja temperatura će se kretati od 7 do 10, a najviša dnevna od 24 do 26 Celzijevih stupnjeva. Nedjelja će u Osijeku i okolici biti sunčana i topla. Puhat će slab jugoistočni vjetar. Temperatura ujutro od 8 do 10, danju od 24 do 26 stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. I početak novog tjedna donosi sunčano i toplo vrijeme. Vjetar će biti slab do umjeren, jugoistočni i istočni. Jutarnja temperatura između 8 i 11, najviša dnevna od 25 do 27 Celzijevih stupnjeva. Utorak će biti sunčano i vrlo toplo. Puhat će umjeren jugoistočni i istočni vjetar. Temperatura ujutro od 9 do 12, dok će se dnevne vrijednosti kretati od 26 do čak 28 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.